Dakle, ne bih rekla da se tu radi o utjecaju na pravosuđe. Dakle, prema pravosuđu se isto trebamo početi, prestati ponašati kao da je od stakla, pa ćemo ga razbiti ako bilo šta kažemo. Mislim, to je potpuno, to je ovo o čemu sam govorila. To je hermetički zatvoren sustav koji ne želi dobivati nikakve kritike, niti se propitivati. To ne dolazi u obzir. Znači, ne, to nije nikakav utjecaj na pravosuđe, što se mene tiče. U pogledu navoda zviždačice Đerek, ono što ja apsolutno smatram i svi mi iz zeleno-lijevog bloka je da kada se pojave takvi navodi da je dužnost ne ministra da se preko medija svađa s tom osobom, nego je dužnost vlade da u tom trenutku zaista omogući da se ti navodi od strane i pravosudnih tijela i eventualno policija, ovisno o tome u kojoj fazi postupka, utvrde i da se vidi o čemu se radi. Dakle, a ono što mi imamo je da ministar sad ulazi u borbu riječ protiv riječi. To nije, dakle, ono što želimo vidjeti je postupak utvrđenja činjenica i želimo vidjeti ko je ovdje, da li su zaista ti navodni točni i ako su točni, posljedično neko mora snositi odgovornost, a to je sigurno minimalno ministar Banožić.